Uživanje u TV programima koje volite sa servisom Gledaj Hayat sada je lakše nego ikada. Sada sve Hayat, ali i dodatne bonus kanale možete gledati uživo, bilo kad, bilo gdje, na vašem mobitelu, tabletu i računaru, putem Hayat aplikacije ili na portalu hayat.ba. U nastavku priče iz jedinog zatvora zatvorenog tipa u Federaciji, zatvorski dani dugi su i mučni. U razgovoru s osuđenicima zabilježili smo njihova svjedočenja o životu pod ključem. Priča iz prve ruke iz zatvora Zenica. Ovo je najveći i najstariji zatvor u Bosni i Hercegovini. Kazneno-popravni zavod zatvorenog tipa Zenica. Ovdje zatvorske kazne služe osuđenici za razna krivična djela. Njihove priče su različite. Ime i prezime? Satko Kekić. Da li želiš da tmagnimo lice ili da se vidiš? Pa ne moram. Satko Kekić iz Velike Kladuše izdržava 10-godišnju zatvorsku kaznu zbog proizvodnje i stavljanja u promet marihuane. Dva djela. Za Rambrkića 5 i za još jedno djela 5. Isto. Da li želiš da ti zamaglimo lice ili da se vidiš? Ne, nek se vidi. Zovem se Sami Pašalić. Koliko si osuđen? Osuđen sam na 13 godina zatvora zbog razbojništva sa smrtnom posljedicom. Lalt Sandrov. Koji vidiš? 80.987. Recimo ćemo tmaknuti lice ili da se vidi? Nek se vidi. Trenutno osuđen na kaznu zatvora zbog onaj nedozvoljenog držanja oružja, eksplozivnih sredstava, teški tjelesni i pokušaja provale u jednom dijelu. I u drugom dijelu izazivanje opće opasnosti za i kako se kaže, onaj, za ugrožavanje sigurnosti privatne osobe, bez osobe, lica. Ja sam bez veze, onaj, posvađao se onako s čovjekom, ništa, par riječi, psovki, ovo, ono, i dobio za to 8 mjeseci zatvor. Oštećenje tuđe stvari. I onda još vamo bilo, sad sam rekao, teške tjelesne, nedozvoljeno držanje oružja i pokušaj provale. Zato dobijem 12 mjeseci. I ti 8.20. I onda je bila još neka akcija sa ženom, ono, svađa, komšije zvale policiju i natovare mi ono ko nasilje u porodici. Ja na sud dobijem uvjet za to, ništa. Uvjet, aj hvala Bog, 6 mjeseci, pošto moja žena je rekla, ne želim ga tužiti, ni tad, ni sad, to je tako bilo, normalna svađa u porodici, ko su se svaki par posvađa to, a? I ništa, sutkinja zadnje, 6 mjeseci uvjeta, aj dobro bilo. I vam, onaj, nakon 2 mjeseca, nedavno je to, baš mi dođe, tužilaštvo se žalo na ti 6 mjeseci uvjeta. Kao radi njegove osobnosti, prijašnjih dijela i dosadašnjih dijela, kako je radio, a tu djela iz 2005. u 8. kad sam bio mlađi, branio se, nisam dao na sebe, znaš. Pa ono, pa mislimo da kazna uvjeta na njega neće utjecati, nego te kazna zatvora. I skinu mi 6 mjeseci uvjeta, pretvorio 3 mjeseca zatvora. Bez veze, ništa. Znači, kad bi ti rekao da ležim zbog glupost, ne bi vjerovao, stvarno, ono, nakupilo se. Satko Kekić tokom suđenja boravio je u pritvorskoj jedinici suda BiH. Kaže, nije imao nikakvih disciplinskih prekršaja u pritvoru, sve do incidenta s policajcem. Kaže, otkud ti vam gore u sali, pa ja ih godinu dana već i na šetnji u sali, kad, gdje hoću tu budem. Kaže, on ne smiješ to raditi više, ja kažem, ja imam napisane na to odabrano, tako da... Radit ću i dalje to, ako sam uradio još tako, ne treba napraviti službenu zabilješku. I završilo se 6 sati i bilo počele vijesti. Ja počeo gledati. On je zatvorio sva vrata, moja preskočio. I uletio u sobu i napao me. I tu sam ja u samo odbran, kako smo se ono... Otimo, istračao van, pa je zatvorio ga u ćeliju, otvorio Turkoviću i zdrav, mladeno. Da vide šta se dešava, tu svi osuđenici palili signale, pošto je buka bila.
Tako je to bilo, 6 mjeseci dobio, za ništa. I donio sam takvu etiketu ovdje, imao sam godinu dana ovdje, nije da sam imao problema, nego morali smo upoznati. I stražari, i nadzornici, svi da vide kakav sam, jesam ja baš takav što su, kao što su oni napisali gore u papirima, da sam nasilan, da sam opasan za druge pritvorenike i osuđenike i svašta nešto, tako da sam ja, ponašao sam se onakav kakav jesam, jednostavno. Samir Pašalić, rođen je 1984. godine u Kaknju, gdje završava osnovnu školu. Kasnije se oženio. Seli se u Sarajevo, gdje počinje njegova priča. I živio sam jedno vrijeme sa roditeljima, međutim to nije išlo dobro i odlučio sam da odselim u Sarajevo sa suprugom. I odselio sam u Sarajevo sa suprugom, međuvremenu dobio sam i kćerku. I tako je krenuo život. Tako sam počeo poznavati ljude i baviti se kriminalom. Pašalić je, kaže, živio na razne načine. Pokušavao je živjeti pošteno. Radio je u mnogim firmama, ali uvijek bi ostajao bez posla. Gdje god se moglo ono raditi, pošteno radio sam. Međutim, sve je to bilo kratko, ono sve na kraju ispane tehnološki višak radnika. Onda sam počeo trgovinom sa vozilima, kupovao sam vozila, prodavao i tako počeo isto živjeti, počeo sam raditi s telefonima i u međuvremenu 2012. na 13. isto otvorio sam ugostiteljski objekat, kafanu može se nazvati. I to sam isto radio i to je radilo isto do 2014. do marta. Tad je ispao jedan incident gdje je bila pucnjava i tad su mi zatvorili taj objekat. Nakon zatvaranja objekta, Pašalić nastavlja baviti kriminalom. Izvršio je razbojništvo sa smrtnom posljedicom u Kiseljaku. To razbojništvo sam napravio sa bratom i svojim drugom. I osuđen smo. Već sam prethodno rekao, ja sam osuđen na 13 godina, drug na 14 godina i moj brat na 5 godina. Mogu reći, što se tiče tog djela, da se kajem, ali da je to sad kajanje već i nebitno. Kasno je, desilo je se i kasno je. Osuđenici u kaznenom popravnom zavodu Zenica imaju mogućnost pohađanja osnovne i srednje škole u sklopu zatvora. Imaju mogućnosti da rade također unutar zatvora. Dobio sam posao isto da radim. I završio sam isto i prvi razred srednje škole, upisao sam i srednju školu. Tako iskorištavam sve ono što mi je zatvor ponudio da mogu iskoristiti, ja ću iskoristiti. Svoje vrijeme ne gubim u neke gluposti, ne grupišem se puno sa ljudima, ne smišljam nikakve gluposti, ne interesuju me neke stvari koje su zabranjene. Ovdje po zatvoru i tako to je. Radim u centralnom grijanju. Na centralnom vatru ložim i tako. Puno radno vrijeme od 8 do 4 sata? Pa ja imam radno vrijeme od 8 do 3 sata, ali ja radim 2 sata, sat i po. Samo napunim peći, slobodan sam. Jedino kad treba nešto ići raditi, u ispomoć jer me zovu da radim. Školu sam završio isto ovdje. Blizu 800 osuđenika, 800 različitih priča i sudbina. Međutim, problema nema, kažu naši sagovornici. Ima svakakvi likova. Šmekera, budala, kretena, sad su sve većinom šmekeri. Budale, gontaš, ne možeš ti naći, imaš sreća, hvala Bogu, pa ima izuzetaka. Normalni momaka, ko što je u mojoj sobi, ima naše storica, pa sve smo sve kao odabrani, gontaš normalni momci. Nema nikakvih gluposti, to vam ovo ostalo, kad bi ti pričao, ne vjerujem, razumiješ? Ima nas negdje oko 800 i nešto, oko 800 osuđenika. Međutim, moj kolektiv broji do 50 ljudi, a komplet sprat do 200 ljudi, od 160 do 200 ljudi. Ali ja i brat u suštini smo jedini koji komuniciramo i družimo se, nismo se povezali sa puno ljudi. Također poštujemo sve osuđenike i poštuju i nas osuđenici. Do sad nismo imali još problema, ni ja ni on. Nemam nikakve zamjerke,
sa starješinama, sa nadzorima, sa vaspitačom svojim, nemam nikakvih problema, ne mogu reći. Ja ne kažem da neki osuđenici nemaju problema. Čujem da imaju, čujem sve. Ja lično nemam. Dobro je, nije loše, mislim. Kako će, ne može biti dobro, mislim, znaš. Nema, zatvoren se, sve ovo, ono, ali kako može biti dobro je. Nisam bio u zatvorima, sad ne znam, možda nekih bolje, ja ne znam. Satku je ovo prvi susret sa zatvorom. Sandru i Samiru nije. Kad sam bio mlađi, recimo 2005. pobio se, 2007. isto tako, branio se, uboga nožem, ne dam na sebe, razumiješ? I eto, složili mi sve to, natovarili 23 mjeseca. Sad sam tu kape, doma Zenica. Nažalost, nije prvi put. Ja sam povratnik u vršenju krivičnih dijela. Ležao sam ovdje već u Zenici. Ležao sam i u Tuzli. Ležao sam i u Busovači. Ležao sam isto u Centralnom. Ležao sam i u Istikolni. I sad sam ovdje i ovdje ću ostati. Osuđenici međusobno razgovaraju o svemu, o presudama, o krivičnim djelima. Pašalić kaže, kasno je sada za sve. Kada je u pitanju zatvorska kazna od 13 godina na koju je osuđen, smatra da kazna nije velika s obzirom na težinu krivičnog djela. No, mnogi pitaju kako se osjećaš, da li si realno osuđen, da li si puno osuđen, da li si malo osuđen, ono, polemika između nas, osuđenika, inače, kad je priča oko presude. Što se tiče lično mog djela, pošto je zaista teško djelo, moja kazna koja vam je izrečena, ja smatram da je to realna kazna. Iako realno razmišljamo. Jer sama težina djela govori da je to neka realna kazna. Ono je da zvuči 13 godina zatvora mnogo i to je zaista mnogo. To je jedna trećina, može se reći, lijepog života provedenog u zatvoru. Ja mogu reći najbolje i najljepše svoje godine ću provesti u zatvoru. Jel? Ali kad sagledamo posljedicu tog djela, i nije puno 13 godina. Mora se uzeti u obzir da je pala mrtva glava i da čovjeka više nema. Ono što bi ljudi rekli, mi ćemo izaći, a on neće. Kaže, vrijeme se ne može vratiti. Iako je kasno za sve, Pašalić još jednom upućuje izvinjenje porodici ubijenog. Kaže, njegova porodica je ostala bez tog čovjeka i to nije jednostavno. Jedan od rijetkih osuđenika koji za svoju kaznu kaže da nije visoka. Kaže, ljudski život nema cijenu. Jer ja sam također roditelj, imam troje djece, imam suprugu, a imam i roditelje. I sad zamislite, desi se meni da izgubim roditelja na isti način, ja bi to lično presudio. Ja bi vratio to automatski glava za glavu. Jer zamislite sad kako je porodice od ubijenog čovjeka. Ono, treba sam biti realan i realno govoriti onaj. Kada je u pitanju razbojništvo, Pašalić kaže da nisu imali namjeru nikoga ubiti. Tek kasnije saznaju da je čovjek podlagao. Jer ja lično znam, lično, zato što sam zadnji kretao, znam da je čovjek ostao živ. Obdukcija pokazuje da je čovjek ubijen na licu mjesta. Ali ja opet kažem, opet to su ljudi profesionalci koji rade i oni, kako kažu, eto, tako su nas i sudili. Uglavnom, kako da je bilo, čovjek je nastradao, sad nije bitno da li on poslije sat umro, da li je odmah nastradao ili nešto, to je u stvari i nebitno. Njegov život je ugašen i to je za svaku osudu. U Bosni i Hercegovini proizvodnja marihuane je krivično djelo. Sad ko je to znao i svjesno počinio krivično djelo, za što je i osuđen. Ali smatra da je 10 godina zatvora za proizvodnju marihuane puno. Nisam organizator, oni su napisali da organizator ne mora funkcionisati bez mene. Da sam ja ekspert za proizvodnju trave, da sam ovdje, ono, tako da. To se vani legalno kupuje u Beč, odeš u trgovinu, kupiš sjemenke, kupiš klonove, sadiš normalno. Tako da, u Bosni to mogu neki raditi, a neki ne mogu, tako da. Jer ja sam kriv, ali nisam kriv noliko koliko mi se stavlja na teret. E to mene više, ono, i zato se ne kajem, ja kažem, izašto, iskreno. Ne mogu nikako reći da se kajem, kad znam
da ljudi dobivaju za heroin 5-6 godina. Satko nakon odsluženja kazne namjerava napustiti Bosnu i Hercegovinu. I ranije je dugo živio u Sloveniji, u Ljubljani. Imao je firmu koju je izgubio. Tim ima evropskih država što to legalo za Holandiju, na primjer. Ja sam živio u Holandiji isto gore. Vidio sam kako se radi, slobodno živi. Znači, ćeš ti ovdje, šta se radite? Komunalno, za 300 maraka. Ne moram biti ni za dopune. Kamo, zašto drugo? Tako da, kad izađem, planiram se baviti opet proizvodnjom trave, ali tamo gdje je legalno. Idem tamo gdje je legalno i gdje je dozvoljeno. Ja sam, imam certifikat, to znam raditi i ja ću to tamo raditi. Sandro nakon odsluženja kazne također planira ići van BiH. Pa šta ću kad izađem, imam ja svoj onaj cilj, razumiješ, i prije sam radio, idem onaj u Njemačku, idem u Italiju, radim, snalazim se, borim se. Imam dijete, ženu, dijete 3 godine, tako. Borba, kad izađem, ja im znam djeću, razumiješ? Ovo ovdje sad idem u Njemačku, radim, sad nebitno. Naši sagovornici kažu da slobodu ne može zamijeniti ništa. Držat ću i ovo što ću. Ja sam već 4 godine i 7 mjeseci u zatvoru. Svega ukupno. 8 godina i 9 mjeseci mi je jedinstveno, tako da planiram, mogu izdržati sve to, ako Bog da zdravlja. Sad ovaj Tomislav Spahović je došao, to je mašina, trenirana svi, vjeruje u svoje u nas, ulio je neku moć i neku snagu, tako da bi čovjek izdržao bez problema sve ovo. Šta ćeš? Zatvor ti uzme slobodu, nauči te nečemu, znaš, i dobrim stvarima, i vidiš tu, najviše vidiš tu loši stvari. U zatvoru vidiš najviše loši stvari, ko su ljudi, kakvi su ljudi, onda vidiš i ko su ti prijatelji. Vani bili i ko su ti inače, prijatelji. I onda malo i sebe rezumiraš, vidiš ko si, šta si, razumiješ? Ti. I čemu vodi to sve, razumiješ? Evo, od početka pa šta ška izađeš. Ja normalno razmišljam svako malo šta ću. I znam šta ću, ne sad ti kajem. Da imam mogućnost, sad ti kajem, bavio se koji ti normalan posao, ono sve žene, ja to volim. Žena, kuća, žena, djeca, tamo normala, mirno spavaš, ono, ovako šta ću. Dan za danom prolazi, već sam rekao, jedino eto onaj, što imam 3 djece i suprugu, oni su mi ono najviše, na njih najviše mislim. I ovdje svaki korak koji napravim, zaista mogu njih isto da povrijedim. Jer recimo ja kad bi bilo kakvu grešku ovdje napravio, gubim njih, jednostavno gubim posjete. Gubim većinu posjeta. Sad imam koliko hoću posjeta. Imam restoran, imam ove posjete, imam sa suprugom ljubavne posjete, imam sve moguće posjete. To je sve svojom zaslugom u zatvor. To je sve znači do ponašanja jednog osuđenika, možemo tako reći. Iza rešetaka svakodnevnica je slušati teške priče. A ovo, što se tiče zatvora ovdje, da ti kaj ne rade, Bož sačuvaj, iskreno. Da. Nema tu sve, onaj su luđaci živi. Da. Sve leži ovaj ubio oca, ovaj ubio tetku, ovaj ubio dijete, ovaj silovo dijete, razumiješ, manjaci živi. Ja tu s njima moram slušati njihove gluposti, 20 mjeseci, ko budala. Imao do mene, ima isto čovjek gdje ima kaznu 40 godina. I ima razni dijela, ima za sve i svašta ljudi. Ja jedino što ovdje ne podržavam i neću podržavati je pedofilija i tako te stvari, ubistva djeteta. Na to sam alergičan i sa tim ljudima ne komuniciram. Ti ljudi koji su došli pogotovo za ubistvo, ovi zadnja ubistva djeteta, odmah sam znači sa njima raščistio da uopšte ne gledaju u mene, niti ću ja gledati u njih, tako da jesam zaista alergičan na to, na takva djela. A što se tiče pedofilije, ovako, to mislim na u maloljetničku, kad djecu i to iskoriste. A ovako ovo kad se desi sa punoljetnom osobom, to ja u toj ne bi baš to o tom komentarstvo, jer tu se može svašta desiti. Kriminal se ne isplati.
uzima najljepše godine života, a oni koji ga počine prije svega otežaju sebi i svojoj porodici. Ovi primjeri to pokazuju. Tako sad možda bi bilo i rano da ja kažem šta ću raditi kad izađem. Mogu ono otprilike malo pretpostaviti, ali onaj s tim da imam te troje djece, imam najstarijem je čerka 12 godina, imam dva sina, jedan od 7, jedan od 2,5 godine. To najbolje Allah zna i nek to on odredi šta će dalje biti. Meni je trenutno bitno onaj da najbitnije što nam se kaže da mi supruga daje podršku i djeca, oni su mi najveća podrška kroz ovo sve i roditelji. Pašalić ima poruku za sve potencijalne počinioce krivičnih djela, a koji se nisu okušali u svijetu kriminala. Prvo da poštuju roditelje, da ne konzumiraju cigarete, jer cigareta prelazi na dalje narkotike i s narkotika se prelazi na kriminal, to je 100%. To je neizbježno. Znači, najbolje im je da slušaju roditelje, da se školuju, ono što nađu, da vrate. Šta da im kažem, ukoliko pokušaju kriminal da rade, ostaće im u krvi, bavit će se time dok su živi, jednostavno mogu da se nađu evo na ovom mjestu gdje sam i ja trenuo. A to ne bi preporučio ni svom najvećim dušmanu. Ništa slobodu ne može, nema pare, ja bi sad dao evo rane, i ovo malo što mi je ostalo, 13-14 mjeseci, dao bi rane, koliko sve pare dao sam da izađe, razumije, ne možete slobodu zamijeniti ništa. Iznajmiš prostor, radiš, platiš porez države, prodaješ coffee shop, legalno, sve. Samo mi je greška što sam radio ovdje s ljudima u Bosni, e to mi je greška. Pa iskreno da ti kajem se. Kajem se zbog svega, ne kajem se zbog ovih stvari što sam se branio, znaš. Ali kajem se zbog ovo sad što sam imao ove teške tjelesne, zašto nisam to trebao napraviti, to sam mogao bez veze napravio, glupost, je najveća glupost u životu. Kajem se i to se duboko kajem. Kajem se, svaka riječ bila mala koju bi ja kazao kajanje.